Nadasve velika i dragocjena obećanja. 12. svibnja. Svi će biti poučeni od Boga. Ivan 6, redak 45. Komentar. Onaj tko bi htio nastaviti biti poučen od Gospodina, mora nastaviti slušati njegov glas, nastaviti biti slušajućeg i poslušnog stava srca. Poteškoća kod nekih je da očito njihove volje nisu u potpunosti ugašene, mrtve, da njihovo posvećenje nije potpuno. Stoga premda su posvećeni u dovoljnoj mjeri da ne žele biti neposlušni Gospodinovom glasu, oni imaju izvjesne ideje glede toga što bi njegov glas trebao reći. I oni vole tumačiti njegovu poruku u skladu s vlastitim željama. Oni žele manje ili više vršiti svoje želje i žele čuti Gospodinov glas kako ih usmjerava u skladu sa njihovom vlastitom voljom. To je veoma opasna situacija. I općenito je popraćena sa umišljenosti i isticanjem i na koncu će voditi daleko od kršćaninovog cilja. Neka svatko od nas bude odlučan da će Gospodinovom milošću iz iskrenog srca neprestano nastojati slušati čistu riječ Božiju i to sa željom da ju posluša koliko to god može. Ponovno čitamo tekst. Svi će biti poučeni od Boga. Ivan 6, redak 45.